Izboriti se za svoja prava je dobro. Uživati u pobjedi je odlično. Dijeliti zajedničke trenutke neprocjenjivo. Sanjati zajedničke snove iznad svega ostalog. Madraci, moj san. Podržavamo sve što radite u krevetu. Moj san. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Ovo su vijesti dana. U Tuzlanskom kantonu je evidentirane dvije novozaražene osobe koronavirusom. Uskoro početak sanacije putnog pravca Banović i Lukavac. U Tuzli je obilježen svjetski dan izbjeglica. Počeo 26. ljetni univerzitet u Tuzli. Dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaj i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj web shop.bhtelekom.ba pronađite Korhu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj web shop. Moja kupovina. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu evidentirane su dvije novozaražene osobe koronavirusom od testiranih 88 uzoraka. Novozaražene osobe evidentirane su u Lukavcu i Živinicama. U protekla 24 sata nisu zabilježeni smrtni ishodi uslijed posljedica zaraze u našem kantonu. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaraženo 59 osoba. 8 je hospitalizovano, 2 su na respiratoru, dok su ostali pozitivni u kućnoj izolaciji. Sindikat doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine ponovo organizuje proteste doktora. Protesti će biti održani u četvrtak 24. juna u minut do 12 ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Proteste nastavljamo zbog neusvajanja zakona koji, kako smo ranije već navodili, omogućava i našem sindikatu da ostane socijalni partner u svim budućim pregovorima oko statusa doktora u zdravstvenom sistemu. Prije 2 sedmice smo imali dvodnevne proteste doktora u nadi da će se federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača zajedno sa premijerom Fadilom Novalićem dati uvjeriti u neophodnost usvajanja zakona o reprezentativnosti. Nažalost, u ove 2 sedmice se ništa nije promijenilo i vlada Federacije Bosne i Hercegovine nije učinila ništa, odnosno zakon nije usvojen i poslat u formi prijedloga na parlament Federacije, kazali su iz ovog sindikata. Do kraja sedmice zvanično će početi radovi na projektu sanacije i asfaltiranja puta između općina Banovići i Lukavac, odnosno u mjesnim zajednicama Seona i Orahovica. Sredstva za izgradnju ove dionice puta u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka osigurana su iz budžeta općine Banovići i općine Lukavac, te uz podršku Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica. U ovoj sedmici zvanično će početi radovi na projektu sanacije i asfaltiranja puta između općina Banovići i Lukavac. Riječ je o dionici puta Seona-Orahovica, dvije povratničke mjesne zajednice koje graniče između ovih općina. Projekat će se realizirati u nekoliko faza. Ukupno je dužina dionice 3800 metara, od čega je 2600 metara ugovoreno i od toga se radi 1200 metara na području općine Banovići, a ostatak na području općine Lukavac. Ostatak ovog projekta planira se za implementaciju sljedeće godine. Sredstva za izgradnju ove dionice puta u iznosu od 300.000 maraka osigurana su iz budžeta općine Banovići i općine Lukavac, te uz podršku Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica, s obzirom da se radi o povratničkim mjesnim zajednicama. Izvođač je najavio da će radovi na dijelu u općini Banovići početi do kraja sedmice i trajaće 30 dana, nakon čega će započeti drugi dio radova na dionici u Lukavcu.
Sanacija ovog dijela značajno će unaprijediti saobraćajnu komunikaciju između općina, istaknuto je prilikom današnjeg obilaska terena. Ovaj put je važna komunikacija jer skraćuje vrijeme putovanja znači naših građana sa područja mjesne zajednice Aljkovići, Saona i Pribitkovići prema centrima u sjeveroistočnoj Bosni, znači prije svega Tuzli, Lukavcu, Gračanci, da ne nabrajam dalje. Znači veoma je važan zato što je puno privatnog zemljišta i poljoprivrednog zemljišta vezano za ovu dionicu. Ova dionica je održavana onoliko koliko smo mogli, znači u ovim trenucima, međutim vrijeme je učinilo svoje, ona je dosta zapuštena, tako da implementacijom ovog projekta stvorit će se veoma bolji i kvalitetniji uslovi života mještana na ovim područjima. U neposrednoj blizini ove dionice nalaze se dvije mjesne podružnice koje pripadaju mjesnoj zajednici Seona, gdje su nekada živjeli stanovnici srpske nacionalnosti, te se na ovaj način istovremeno nastoji potaknuti povratak u ovu mjesnu zajednicu, poručeno je iz općine Banović. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je izveštaje o realizaciji plana proljetne sjetve u 2021. godini za područje Tuzlanskog kantona, a koja je prema općinskim gradskim podacima planirana na oko 52.000 hektara, a realizovana na površini od oko 51.000 hektara. U ovoj su godini na području Tuzlanskog kantona najveće površine zasijane kukuruzom i to kukuruzom na zrno 21.515 hektara, a kukuruzom za silažu 13.513 hektara, što ukupno iznosi 35.028 hektara, odnosno 69% od ukupno ostvarene proljetne sjetve. Žitaricama je ukupno zasijano 22.069 hektara, što čini učešće žitarica u ukupnoj sjetvi 43%. Znači, kada govorimo o najzastupljenijim vrstama proljetne sjetve, to su svakako žitarice. Osim kukuruza zastupljene su naravno tu još i sjetve jare, pšenice, ječma, jarog, zobi, raži u količini negde oko 554 hektara. Procenat realizacije sjetve industrijskog bilja je nešto manji, znači iznosi 77,6% ili 194 hektara. U okviru grupe povrtnih kultura najveća površina zasađena je krompirom i to 6.594 hektara, odnosno 58% od ukupne sadnje, odnosno sjetve povrtnih kultura. Inače, povrtnim biljem je zasijano 1.427 hektara, a to je procenat ostvarenja negde oko 98,8%. Krmno bilje, znači ono je zasijano u površini od 17.638 hektara ili 97,4%. Stepen realizacije proljetne sjetve kreće se od 90,25% u općini Sapna do 100,21% na području općine Lukavac. U 2021. godini došlo je do smanjenja sjetvenih površina u većini općina i gradova na području našeg kantona. Po gradovima znači najveće ostvarenje, po gradovima i općinama znači najveća sjetva je ostvarena na teritoriji grada Gradačac u iznosu od 11.705 hektara, zatim u Lukavcu 8.938 hektara, Kalesi 8.200 i Gračanci 6.090 hektara. I evidentno je znači da su najveće površine zasijane upravo tamo gdje imamo i najveće površine poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države, znači to zemljište koje je dato u zakup poljoprivrednim proizvođačima. Ukupna proljetna sjetva u ovoj godini je manja za 1.268 hektara, odnosno za 2,42% u odnosu na prošlu godinu. Na stepen realizacije proljetne sjetve najviše su utjecale nepovoljne vremenske prilike u periodu optimalnih rokova sjetve, kao i visoke cijene repromaterijala. Kada je u pitanju udio pojedinih poljoprivrednih kultura u sjetvenoj strukturi, nema nekih značajnijih oscilacija u odnosu na prošlu godinu. U komemorativnom centru u Tuzli danas su zvanično identifikovane tri žrtve proteklog rata. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su ubijene na području Srebrenice u ljeto 1995. godine, a njihovi posmrtni ostaci su pronađeni u masovnim grobnicama koje su tokom 2002. i 2008. godine otkrivene u selu Kamenica u opštini Zvornik. Danas su zvanično identifikovani Meho Karahodžić, Salih Džananović i Husein Kurbašić. Porodice ove tri žrtve nakon identifikacije dale su saglasnost za njihov ukop ove godine na kolektivnoj dženazi u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari.
Na Svjetski dan izbjeglica 20. juna u Tuzli je na glavnom gradskom stadionu Tušanj organizirana kriket utakmica za ljude u pokretu. Predstavljena je izložba likovnih radova te kulinarska umijeća ljudi koji traže novi početak u zemljama u kojima vladaju mir i sigurnost. Osim toga, danas je predstavljena izložba 19 fotografija snimljenih širom Bosne i Hercegovine koje oslikavaju stanje raseljeništva u periodu od 2018. do 2021. godine. 6 godina trajao je put Alija Šabana iz Pakistana ka zapadnoj Europi. Kada je krenuo u potragu za boljim životom i sigurnom zemljom, imao je samo 17 godina. Na tom putu prošao je kroz Tursku, Grčku, Srbiju, a danas živi u Tuzli. Tu je već 2 godine, a sada traži azil u Bosni i Hercegovini, dok konačno ne nađu mjesto na kojem mogu boraviti ljudi u pokretu, kako danas nazivaju izbjeglice, prolaze kroz jako teške situacije. To je vrlo teško. Nije samo, mislim, put. Mi kad ti dolazi u neki država, moraš učiti jezik i onda nemaš dokumente, mislim, nikako, mislim, ti imaš baš teške neke stvari i šta moraš rešiti i zbog dokumente, zbog posla, zbog jezik, zbog kultura, sve ovo, mislim, vrlo je teško. Ali je za vrijeme 6-godišnjeg putovanja kao izbjeglica naučio čak 6 stranih jezika. Njegov put je bio izrazito težak, posebno zbog ljudi koji izbjeglice generalizuju. Oni nemaju pojma ko smo nas. Oni kad vidiju neko napravio je problema, oni misli da sve su imigrantima isti, ali nisu. Zato što imamo, u Bosni imamo, mislim, kriminalac, ali mi nemamo pravo da kažemo sve su Bosanac isti. I isto, znači, nema neko, ima pravo da komentara da imigrantima sve su isti, ali zato što nisu. Ima neki dobro ljudi na svijetu, imaš ti dvije vrste sa ljudima, znači imaš dobre, imaš loše. Tuzla je već 2 godine dom za još jednog Pakistanca koji je prije Tuzle živio u izbjegličkim kampovima u Srbiji i Bihaću, pokušavajući doći do Njemačke. Međutim, bez obzira na mukotrpan put i željom za Njemačkom, ovdje je našao ženu svog života, ali i posao. Pa to je strašno, razumeš. Ja to šta hoću da kažem. Nikad nisam ja to mislim da toliko strašno vjerujem, ja sam vidio na ovaj put, razumeš. I pa kad sam došao i ovdje i sad ja, hvala Bogu, ja sam sad našu žena ovdje, ja sam uženio ovdje i sad ja radim jednu organizaciju, ko kaže vaša prava, za provedilac. Baš kao i Aliju, i Nora Izu najviše smeta diskriminacija i generalizacija ljudi u pokretu. Ja samo hoću da kažem da mi, prva stvar, mi sve insan, razumiješ? I nije bitno ko je katolik, ko je musliman, ko je ortodos, ko je džus, ko je drugi ljudi, razumiješ? Mi sve insan i mi treba da, kako se kaže, mi imam dušu i ljubav, ko normal ljudi imam. Život u Tuzli sada im je dobar i lijep. Njihov najveći oslonac su volonteri, a Tuzla je opet, kao i u ratnim 90. godinama, glavna sigurna tačka za izbjeglice u Bosni i Hercegovini. To se pokazalo i na Svjetski dan izbjeglica, gdje su ljudi u pokretu pokazali svima kako se igra kriket. To ih je podsjetilo na dane djetinjstva u Pakistanu, priča nam Ali. Ja sam, kad sam bio u Pakistanu, igrao sam za klub kriket i ovo kriket je nekakvi, mislim, sport, ljudi igraju u Pakistan, Indija, Bangladeš, u Australija, Britanija, znaš. I ovo je nekakvi stvari da ljudi malo hodaju, ovo korisnikama koji živi u sigurno kućama, da malo oni šetaju, da malo hodaju, da ne bude samo u kućama dosadno. Osim toga, na Svjetski dan izbjeglica predstavljena je i izložba likovnih radova te kulinarska umijeća ljudi koji traže novi početak u zemljama u kojima vladaju mir i sigurnost. Danas je povodom ovog dana otvorena i izložba fotografija pod nazivom Zajedno možemo postići sve.
Situacija sa izbjeglicama u svijetu nije najsjajnija. U posljednjih 10 godina bilježimo značajan porast izbjeglica, tako da se taj broj uduplao u tom periodu i sa prošlom godinom taj broj iznosi 82,3 miliona. Od tog broja 42% su djeca. U posljednjih nekoliko godina Balkan je bio svjedok sve većeg broja protoka izbjeglica i migranata. Ovo je zapravo bila i idealna prilika da se obilježi otvaranje terenskog ureda UNHCR-a u Tuzli, koji će migrantima i izbjeglicama olakšati život. Postoji mnogo razloga zbog kojih izbjeglice dolaze. Neki su prisiljeni zbog ekonomskih razloga, neki zbog rata, diskriminacije. I razlog zbog kojeg smo otvorili ured u Tuzli jeste da im budemo na usluzi i da ih lakše detektujemo. Ljudi u pokretu kažu da su im najvažniji mir i sigurnost jer su zbog toga napustili svoje zemlje i obitelji. Žele se osjećati ljudima, žele siguran dom, a ne izbjeglištvo. A povodom Svjetskog dana izbjeglica na stadionu Tušan je organizovan i inkluzivni nogometni turnir na kojem je učestvovalo nekoliko ekipa. Učestvovali su fudbalski klubovi Sloboda i Mladost Solina, klub specijalnih sportova Sunce i ekipa sastavljena od migranata koji se nalazi u sigurnoj kući u Tuzli. Mnogo sam sretan što ću provesti vrijeme sa Bosancima igrajući fudbal. Ovo mi mnogo znači jer sam nekad davno igrao fudbal profesionalno. U Tuzli sam već 2,5 godine i hvala Bogu ovdje sam presretan. Predao sam za azil ovdje i čekam odluku. Nadam se da će mi odobriti azil kako bih mogao i raditi. Sretan sam što sam živ i prelijepo mi je. Ja sam ovdje tek 3 sedmice. Ovdje je jako lijepo. Osjećam se kao kod kuće. Osjećam se sigurno i voljeno. Ne mogu vam opisati kako se zapravo osjećam danas. Zahvaljujem se svim organizacijama koje su omogućile obilježavanje dana izbjeglica na bilo koji način. Jako sam sretan zbog ovoga jer ja volim fudbal i sve vrijeme sam gledao fudbal. U Tuzli je danas prezentiran početak druge faze Romaktet programa koji je finansijski podržan od Evropske unije i Vijeća Europe. Cilj programa je poboljšati efikasnost, efektivnost i održivost lokalnih politika, mjera i poboljšanje pružanja kvalitetnih socijalnih usluga za romsku populaciju. Romaktet program je zajednička inicijativa Vijeća Europe i Europske unije koji se provodi u 7 zemalja. Grad Tuzla je od Vijeća Europe ocijenjen kao najbolji grad u rješavanju problema Roma. Bio je prvi grad koji je imao liniju namijenjenu za rješavanje problema ove nacionalne manjine. Zbog pomenutih činjenica, odnosno uspješnosti prve faze Romaktet programa, nastavljena je saradnja. Tako će u naredne 4 godine kroz ovaj program biti realizovano niz aktivnosti. U Tuzli u protekle 3 godine naš je fokus bio obrazovanje, o čemu će moje kolege reći više, i uspješnost projekta se mjerila u tome da smo nakon 3 godine bili zadovoljni sa tim i da je Vijeće Europe prepoznalo Tuzlu kao jedno od prvih gradova koji, hajmo reći, ne samo inkluziji Roma, nego svih nacionalnih manjina i ljudskih prava. Tuzla je u proteklom periodu učinila mnogo na rješavanju problema Roma. Cilj je da u svakom većem romskom naselju budu riješeni svi komunalni problemi, a prva je lokalna zajednica koja je u budžet uvrstila sredstva potrebna za rješavanje problema ove nacionalne manjine. Zadovoljan sam kad sam čuo podatak da od 87 učenika Roma koji idu u srednje škole, 54 je iz Tuzle. Isto tako, od 10 studenata da je 7 iz Tuzle. To znači da se trud svih nas isplatio. Mi ćemo nastaviti tako, po svim ovim prioritetima. U prvoj fazi programa, pored obrazovanja, rješavali su se i problemi stanovanja i zdravstvene zaštite, a u narednom periodu u fokusu će biti zapošljavanje romske populacije. I naredni korak nam je zapošljavanje. U tome treba da idemo u nekom narednom periodu i to će nam biti prioritet i sa gradskom upravom kao i sa drugim nivoima vlasti da što veći broj Roma zaposlimo. Kako je rečeno ovom prilikom, Udruženje Roma Eurorom Tuzla je organizacija koja će raditi na implementaciji programa u naredne 4 godine i to na području 12 općina u Bosni i Hercegovini.
Panel diskusijome internacionalne perspektive Univerziteta u Tuzli počeo je 26. ljetni Univerzitet u Tuzli ljut 2021. godine. U narednih 5 dana planirane su brojne aktivnosti zanimljivog sadržaja koje će omogućiti razmjenu informacija i akumulaciju znanja kako za studente, tako i za akademsko osoblje iz zemlje i inostranstva. U okviru ljetnog univerziteta bit će govora i o perspektivama razvoja vanrednih studija i kratkih ciklusa učenja u visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine, te top strategije za online nastavu. Završna manifestacija ljetnog univerziteta u Tuzli bit će održana 26. juna u općini Kladanj na lokalitetu Dobra voda, gdje će biti promovisana stara rimska cesta koja je otkrivena prošle godine. Započeli smo neke davne 1996. godine i taj kontinuitet je uprko svemu održali i do danas. Prošle godine ljetni univerzitet se odvijao isključivo online, ove godine na našu radost imamo kombinaciju, ali kao i svake godine teme su raznovrsne, od akreditacije studijskih programa do razmjene iskustava naših studenata, nekih novih ideja, nekih novih koncepcija i evo nadam se svake godine da ćemo biti sve bolji i bolji. Zbog najavljenih ekstremno visokih temperatura u Bosni i Hercegovini do 25. juna, Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje, što znači da je vrijeme opasno. Očekivane maksimalne vrijednosti dnevnih temperatura zraka bit će između 34 i 39 stepeni Celzijusa. Toliko u dnevniku televizije Slon. Ostanite i dalje uz naš program.